Evo, dobar dan. Evo, možemo od vas pitanje. Dečki. Izvolite. Evo, vidjeli smo jutros Josipu Šariću. Kaže sad da USKOK između ostalog i zbog korištenja službene kartice za privatne troškove posljednjih 8 godina. Kako ste vi u stranci reagirali na ove informacije i kako će se raditi sada što se tiče stranke povijesti? Nakon jutrošnjih radnji koje su poduzete i onoga što smo svi vidjeli u medijima, mi smo sazvali sjednicu županijskog odbora na kojoj smo donijeli prijedlog odluke o prihvaćanju članka 20 statuta Hrvatske demokratske zajednice koji govori o stegovnim mjerama i gospodinu Šariću je od danas njegov status u stranci stavljen u mirovanje do okončanja postupka, stoga on od danas nema nikakva prava unutar stranke, ali ćemo sačekati i da završi cijeli proces. Ono što je bitno danas reći je da upravo i ova jutrošnja akcija i USKOK-a i DORH-a i policije još jednom zorno prikazuje da sve te službe, sve institucije danas i u mandatu HDZ-a rade samostalno, slobodno, neovisno, bez ikakvoga pritiska politike i tu upravo možemo vidjeti i licemjernu oporbu pa i Grmoju koji su i u parlamentarnoj kampanji išli da institucije će biti porobljene, da HDZ želi staviti šapu, da se treba napraviti otpor izboru glavnog državnog odvjetnika, da je DORH zadnja brana demokracije. Danas nema tih izjava, nema otpora prema DORH-u, nema da se treba napasti. Zašto? Zato što je proveden postupak protiv jednog člana Hrvatske demokratske zajednice. Se ne varam, kolega Šarić je podnio dakle zahtjev za ostavku na mjesto saborskog zastupnika 19. rujna, dakle dan poslije početka zasjedanja jesenskog sabora, s obzirom da je bila ljetna stanka. To je autonomna odluka gospodina Šarića i on nema izvorni mandat, dakle on je zamjenski saborski zastupnik koji je to napravio. U konačnici mislim da je jutros jedna vaša kolegica novinarka upravo rekla da to ništa ne iznenađuje s obzirom da se izvidi provode već jedno duže vrijeme pa i u samoj zgradi. Dakle, poglavarstva između bivših i sadašnjih djelatnika grada, prema tome mislim da tu ništa nije suspektno.